Dobar dan, dragi slušatelji, pozdrav svima koji ste uz program našeg radija, Radio Postaje Ljubuški, a pozdravljamo i našeg današnjeg gosta. Riječ je o Ljubušaku, o mladom glumcu i organizatoru drugog poredu Ljubuški teatar festu, drugog, drugog poredu Ljubuški teatar festa, Domagoju Nižiću. Dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala na poziv. Brzo je proletjela ova godina i evo nam drugog Ljubuški teatar festa za nekih tjedan dana. Da, um, 31. startamo. Uh, stvarno je nevjerojatno da je prošlo već toliko vremena. Uh, prošle godine bio u periodu nešto uh, kasnije u mjesecu rujnu, ali evo, zbog svojih obaveza snimanja filma, koji predstoji, ne mogu održati festival tada, ovaj, pa smo nešto u ra raniji termini zabrali, ali eto, prošla je godina dana od, da. od kulturne manifestacije onaj prve, jubilarne, ovaj, uh, u Ljubuškom, tako da evo, uzbuđenje je tu. Da, što se promijenilo ovih godinu dana, mi smo već nešto otkrili našim slušateljima, pa ćemo ih početiti, evo, konkretno u tvom uh, poslovnom životu. A, pa da, evo, dobio sam čas, pripala mi je čas da u tijelovim u filmu nešto jače od mene, uh, Danila Šerbeđije i produkcije Kinoteke iz Zagreba, da u tijelovim Dražena Petrovića u igranom filmu koji se snima o njemu. Evo, e, i mjesec dana je ostalo do toga, tako da ovaj evo pripreme su sad u najintenzivnijem e, evo obimu, Kont, obimu tako je i ovaj i eto uzbuđenje tu i da. naravno. Velike više, stvari pred tom, velike sigurno. stvari, je, hvala da. Bogu, da. Vratimo se e, na Ljubuški teatar fest na prvu godinu. Kako gledaš sad evo? iz ove distance nakon godina dana super pitanje uh, jer nekako još uvijek nisam svjestan šta smo uspjeli napraviti u gradu u gradu u kojem uh, siguran sam da postoje dva najljepša kulturna doma u bosni i hercegovini ako ne i šire uh, uspjeli smo iskoristiti njihov sadržaj do maksimuma i vidim da ljudi pokušavaju i uspijevaju ovaj to i, i, i dalje raditi. Kultura živi u ovom gradu, ovaj grad raste. I to mi je nekako uh, najveća čast što sam uh, bio da kažem začetnik, začetnik nečega, nečeg novog u ovom gradu i nadam se lijepog i tradicionalnog. Ali kad pogledam ovako da smo uspjeli kao, uh, kao mala neka sredina dovesti tako neka velika imena koja nije vrlo jednostavno dovesti i koja su toliko lijepo pričala o gradu i prenosila dalje ovaj, svoje iskustva. Mislim da smo uspjeli u tome. Pružili smo znači gradu odličan teatarski repertoar, festival koji može ući u njegovu generaciju i evo, uspjeli smo uh, dovesti do toga da gosti koji dođu se super osjećaju kako se i trebaju osjećati kad dođu u Ljubuški. Da. Što si nam pripremio za ovogodišnje drugo izdanje Teatar Festa? Uh, dodali smo još jedan dan, Četiri su gostujuće predstave, sada festival traje pet dana i četiri predstave gostuju. Dolazi nam uh, Goran Vinčić iz Zagreba, stand-up uh, komičar koji je trenutno popularan i aktualan, možete ga vidjeti u stanju nacije na RTL-u. Ovaj, I stvarno je po meni jedan od naj, najperspektivnijih stand-up komičara. On je... Uh, iz Zagreba, dolazi nam također iz Zagreba Teatar Exit ponovno, izgleda da ostvarujemo neku pozitivnu suradnju s njima i dolaze nam opet, a dolaze sa jednom od najgledanijih predstava u 20, polovici 21. stoljeća, kako misliš mene nema, gdje igraju Amar Bukvić i Filip Juričić. E, imao sam priliku gledati tu predstavu prije nekih desetak godina i mogu reći da je to jednostavno um, čar teatra, magije i da kogod god dođe sigurno će uživati i nije bez razloga jedna od najgledanijih. Također dolazi nam iz Zagreba Adam Scena sa predstavom Šund naš svagdašnji, fenomenalna komedija, uh, lepeza likova, uh, toliko um, pametnog i duhovitog načina uh, provlačenja nekih uh, aktualnih tema. Uh, I dolazi nam iz, uh, kako on voli Zaseb sa adresom u Zagrebu, a rodom iz Visokog, uh, Faris Pinjo. Uh, Faris je prema meni obje prema meni i objektivno jedan od najtalentiranijih e, ljudi iz moje generacije e, glumaca koji je ne znam instrument koji ne svira ne znam vokala koji ne može otpjevati i uloge koju ne može odigrati tako da njegova predstava sarajevski kabre koju je napravio je nešto što se treba pogledat. Ovaj, takva lepeza talenta, umijeća, glumačkog i pjevačkog je fenomenalna. Evo, to su te četiri predstave koje nas očekuju. Paralelno uz njih, drugog startamo sa dramskim radionicama. Dolazi nam opet United World College iz Mostara sa svojom djecom koja će imati priliku raditi sa djecom iz Ljubuškog. Dolazi nam mentor Damir Čobo koji je završio glumu u New Yorku. Tako da evo nekako se priča uh, nastavlja uh, u istom tonu i evo uh, zahvaljujem svima koji su zapravo i omogućili da se dođe do ovoga, osobito gradu koji daje i prepoznaje potencijal kod mladih ljudi gradonačelniku također i to je nekako bitno evo da svi nešto što možemo ponuditi u ovoj zajednici da, da, iskoristi, da, da se iskoristi to za dobrobit ovog grada za dobrobit društva da. i evo i vama na kraju krajeva što radite ovu promociju kao i svima koji su ovaj, na ovaj ili na onaj način doprinijeli ostvarivanju ovog evo festivala 31. kolovoza kreće drugi po redu Ljubuški teatar Fest. Pet dana, četiri predstave. Predstave se održavaju na istom mjestu u kulturnom, kulturnom centru. Tako. Tako, početak tako. je svih u 20 sati. U 20 sati nakon toga nakon predstave se družimo u Smokvi, Smokva Wine Clubu. Ovaj prošle godine smo bili tamo i ambijent je stvarno lijep, gostima se svidjelo. Također organizirali smo i jednu svirku koja će biti u sklopu ovaj festivala, održat će se u Smokvi. I evo u suštini to je to. Da. Ulaznice, slušatelje će zanimati kako doći do a, ulaznica? A, ulaznice ulaznice se moći e, kupiti se već mogu kupiti u hotelu Bigeste i u kafiću e, Belami, također na dan predstave ovaj ulaznice mogu u kulturnom centru kupiti. Evo ga. Dakle, četiri predstave, pet fantastičnih dana, bogatstvo kulturnih događanja u Ljubuškom prošireno je i ovim događajem, drugom poredu, drugim poredu Ljubuški teatar festom. Naš gost je Domagoj Nižić, mladi glumac, organizator i inicijator ovog festivala. Koliko je ukupno ljudi uključeno evo, i u organizaciju i koliko je sudionika? cijelog festivala. Uh, da, prošle godine nas stvarno se je bilo dosta u organizaciji, ove godine nešto manje, uh, ali ne manje iz razloga što uh, ja se volim sam raditi, nego uh, pokušavam od, od ove godine prijeći na uh, lokalnu zajednicu, u smislu da svi koji pomažu i potpomažu na ovaj, onaj način budu iz grada. I uh, nažalost ne mogu u svim stvarima uspjeti to. Dizajnerica iz Sarajeva, fenomenalna dizajnerica već drugu godinu iz Sarajeva, Eva Hanna Bičo, ali evo, uh, Ana Marija Bilić, pokojnog žare, ona je radila dizajn koji ćemo printat na majice i na cekere. Uh, Vesna Rakić koja sa svojim opet uh, članovima udruge uh, pomaže na ovaj ili na onaj način. Uh, evo, um, sve neke, uh, sva neka imena koja su mala, a zapravo jako velika kad je u pitanju o, o, pomoć koja se meni pruža. i Tako da evo, ove godine stvarno nastojim da započnemo tu neku priču iz lokalne zajednice. Ali evo, to je neki broj možda od od 5 do 7 ljudi koji je kroz cijelu godinu ovaj uključen na ovaj ili na onaj način. I taj broj raste, evo. Da. Ostaje nam uh, pri kraju i pozvati sve zainteresirane mlade ljude da se prijave na dramske radionice, kako to Tako mogu je. učiniti? Uh, na dramske radionice se i dalje mogu prijaviti uh, putem uh, prijave na e-mail adresu lju teatar fest. @gmail.com ili uh, porukom na broj 063 236 826 neka se navedu uh, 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 neka se navede dob djeteta uh, koja mora biti od 12 do 20 godina uh, neka se navede kontakt telefon i u suštini to je to, evo, slobodno neka se djeca prijave, prošle godine nas je bilo, ne znam, preko 20 i završna točka je bila stvarno fenomenalna i evo, nadam se da će biti odaziv i ove godine isti. I za kraj ostaje nam još pozvati sve zainteresirane, pozvati publiku, gledatelje da dođu. Tako je, evo, a, prošle godine je stvarno odaziv bio a, velik i zahvalan sam na tome, mnogo je ljudi došlo u teatar neki i po prvi put i evo o, potičem ljude koji do sad nisu imali priliku otići u teatar, ima nas takvih, a, da dođu, povedu svoje najmilije, djecu i da evo na taj način podrže i grad i njegovu kulturu, a i da oni uživaju u komediji tih pet dana. Dragi slušatelji, idemo u susret drugom Ljubuški teatar festu. Dobrodošli.